Medo, kućice, kuhano vino i ostala okrepa ovog tjedna stiže na Stradun, a prije njih stigao je gradonačelnik i njegovi suradnici koji su sudjelovali u organizaciji Zimskog festivala. Ja bih se u početku zahvalio svima onima koji su bili protiv drugog Zimskog festivala. Jer jednostavno bez njihova protivljenja nitko od vas, nitko od nas ne bi imao niti užitak, niti veselje biti danas ovdje. Ni virtualni obožavatelji nisu prošli bez zahvale. Posebna zahvala ide više od 6-7 tisuća ljudi koji su putem društvenih mreža podržali i Meda i projekt Dubrovačkog zimskog festivala. Bez te snažne ekspresije običnih malih ljudi, ljudi koji žele da grad pripada njima, ja ne bih imao dovoljno energije da se borim. U srcu i ovog projekta su ljudi, oni koji su uspješno iznijeli projekt. Moja zahvala ide ljudima koji su pripremili ovaj zimski festival. Znači, od Vlaha, Romane, Ivane, znači naših upravnih odjela, svih gradskih tvrtki koji se ovdje nalaze, koji su lijepo uresili, od Vrtlara, Sanitata, Libertasa, naših upravnog odjela za komunalne djelatnosti, za rasvjetu. Bogat program počinje već ovog vikenda. Započinjemo program u subotu u 19. studenog s Kolonijom, nastavljamo dalje u petak 25. studenog sa Gustafima, 2. prosinca su Intrade, 9. prosinca Prljavo kazalište, 16. prosinca Jinxi, petak 23. prosinca Neno Belan i nedjelja 25. prosinca Natali Dizdar. Ni doček nove 2017. nije zanemaren. Petak 30.12. opća opasnosti Petar Grašo, 31.12. najprije doček u podne za najmlađe, a zatim navečer Doris Dragović, Jole i DJ Kameni, te 1.1. u 12 sati koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra uz sopranisticu Valentinu Fijačko-Kobić i tenora Domagoja Dorotića. Navečer su Klape Kambi i Isko. Važnosti Zimskog festivala svjesni su i u turističkoj zajednici. Evo, sve je spremno za još jedan, još ljepši, još bogatiji, ovaj puta treći zimski festival. Očekuje nas zaista dobra zabava, puno novih programa. Nadamo se i lijepoga vremena, tako da se svi posjetitelji, a naši sugrađani lijepo provedu na Stradunu. Na Stradunu imamo i opet bogatu ponudu i sa kućicama, međutim ove godine i na Gundilićoj Poljani i na Brsaljama, što će u stvari upotpuniti i malo proširiti ovu cijelu šetnju gradom. A od ovog vikenda svi putevi vode na Stradun.